Program je započeo utrkom gradova u kojoj su sudjelovali Dubrovnik i Metković, a nakon 4 godine napokon su slavili domaći veslači. To nam čini zadovoljstvo, a s druge strane, što se tiče studentskih ekipa, imamo 5 osmeraca studenata, 3 sa sveučilišta u Zagrebu, fakultet znači medicinski, FSB i agronomski, sveučilište u Splitu sa svojom jedinstvenom posadom, Vukovarci i mi kao domaćini. A u konkurenciji studentica su 3 studentska osmerca, sva su sa sveučilišta u Zagrebu, podjednako kao i posade sa njihovih muških kolega. Svi sudionici zadovoljni regatom na kojoj je, kako svi ističu, cilj druženje i zabava. Tu smo svake godine standardno, imamo nekakve dvoboje sa našim županijskim kolegama, što u Vukovaru, što kod nas na regati, što ovdje, pa više druženje nego nekakav sportski duh. Organizacija je dobra, tu smo 3 dana, domaćini su se iskazali, dobar smještaj, dobra hrana, dobra ekipa. I evo, došli smo se malo druži zabaviti. Vrijeme nas je potrefilo. Pa super je, organizacija super, došli smo jučer, druženje, danas tu malo veslamo. Trebala biti zanimljiva trka, ima 5 ekipa, kasnije opet druženje i 9 sati puta do Zagreba. A medicina već ima dugu tradiciju dolaska na Semper Primus, već zadnjih 10 godina sigurno. Osvajali smo puno puta prvo mjesto, prošle godine smo nažalost ostali bez postolja, ali ove godine smo nekako priželjkivale i trudile i trenirale se za ponovni povratak na postolje. Ovo prvo mjesto je lijepa nagrada. Treba istaknuti kako su studenti ove godine odradili memorijalnu utrku spomena Ivana Žerovnika, studenta sveučilišta u Dubrovniku, koji je život izgubio u prometnoj nesreći 1. veljače.